Tokom 2020. godine u osnovnoj školi Poljice realizovano je nekoliko projekata. Jedan od najznačajnijih je rekonstrukcija krova na objektu centralne škole. Dotrajali krov na objektu škole i fiskulturnoj sali dugogodišnji je problem koji je predstavljao opasnost kako za učenike, tako i za uposlenike škole. U oktobru 2020. godine vlada Tuzlanskog kantona i Ministarstvo obrazovanja obezbijedili su novčana sredstva za rekonstrukciju krova u centralnoj školi i fiskulturnoj sali. Sama rekonstrukcija je izvedena u nevjerovatno kratkom vremenskom periodu, tako da su radovi završeni do kraja mjeseca decembra. Ukupna vrijednost radova iznosila je oko 87.000 konvertibilnih maraka, i ovim projektom mi smo konačno uspjeli riješiti problem prokišnjavanja starog krova, a isto tako uspjeli smo podići sigurnost naših učenika i uposlenika na jedan viši nivo. Nakon rekonstrukcije krova, a kako je istakla direktorica škole Alma Gutić, neophodno je iznaći sredstva za utopljavanje škole. Ono što je nama veliki problem, što ste mogli da primijetite, je dotrajala stolarija. Ta stolarija nam onemogućava da ugrijemo dovoljno naše učionice, znači rasipamo veliku količinu toplote, tako da se iskreno nadamo da će naša škola ući u program, odnosno u projekat utopljavanja škola koje realizuje Ministarstvo prostornog uređenja. U toku je realizacija projekta uređenja učionica, odnosno dotrajalih podova, a vrlo brzo uslijedit će i radovi na zamjeni krova u područnoj osnovnoj školi Poljice Donje. Također izvode aktivnosti na zamjeni podova učionicama. To radimo zahvaljujući općini Lukavac, koja nam je obezbijedila građevinski materijal, a radove izvode naši domari. Također, općina Lukavac obezbijedila nam je građevinski materijal za rekonstrukciju krova u područnoj školi, radi se o trapeznom limu, i mi planiramo početkom proljeća, kada se steknu uslovi, da krenemo sa rekonstrukcijom krova i to planiramo da radimo sa mjesnom zajednicom Donje Poljice. Direktorica Gutić također ističe izuzetno dobru saradnju sa Vijećem mjesnih zajednica Poljice Donje i Poljice Gornje, mještanima i roditeljima, sa kojima je u centralnoj i područnoj školi realizovano niz projekata koji su unaprijedili obrazovni proces u školi. Tokom protekle godine fokus je stavljen na uređenje školske biblioteke, koja je obogaćena sa 470 lektirnih naslova. Školska biblioteka, pored učenika, dostupna je i mještanima obje mjesne zajednice. U prošloj školskoj godini realizovali smo također jedan značajan projekat koji je nosio naziv Knjiga i djeca, prijatelji za cijeli život. Ovaj projekat je podržalo Federalno ministarstvo obrazovanja i zahvaljujući njemu naša biblioteka je obogaćena sa velikim brojem lektirnih naslova, negdje oko 470 lektirnih naslova, ukupna vrijednost od 5500 konvertibilnih maraka. Tako da se sad možemo zaista pohvaliti kako naša biblioteka ima dovoljan broj kako lektirnih, tako i drugih naslova koje mogu koristiti naši učenici, a isto tako i mještani koji su zainteresovani. Škola je također uspostavila odličnu saradnju sa nevladinim organizacijama. U saradnji sa World Vision obezbijedili su ozvučenje koje će unaprijediti rad sekcija, posebno kada su u pitanju školske priredbe za koje se u ovoj školi pripremaju, nadajući se da će uz popuštanje epidemioloških mjera biti u prilici iste i održavati.